Bene. Onorevole Stier. Gospođo predsjednice, ja sam glasovao protiv izvješća britanskog kolege Coxa. Smatram da je to ipak jedan neiskreni pokušaj da se kaže kako nije to izvješće protiv Strasbourga, nego da se ovlasti Parlament da sam odluči gdje će mu biti jedno sjedište. Recimo iskreno, ne kao što bi naš narod rekao da se ide oko kere pa do vrata, to je izvješće koje je namijenjeno protiv toga da Parlament ima sjedište u Strasbourgu, a ja smatram da bi to bilo izuzetno pogrešno, jer je Strasbourg doista simbol pomirenja u Europi, on je doista simbol one promjene politike u Europi koja je odbacila logiku konfrontacije i prihvatila logiku mira i pomirenja. Upravo zbog toga smatram da moramo inzistirati na tome da tu simboliku zadržimo, ne samo zbog prošlosti, nego zbog budućnosti mira Europske unije. Gospođo predsjedateljice, pitanje sjedišta europske institucije ovdje promatramo zapravo s tri ključne točke gledišta ekonomskog, političkog i onog koji je možda ovdje i najvažnije, simboličkog.